S nama je večeras u studiju autorica knjige Sandročka zlostavljana. Riječ je o Sandri Petrž, svestranoj spisateljici, voditeljici, pjevačici i aktivistici koja će nam ispričati svoju potresnu priču. A s njom je u pratnji u studiju i gitarist Damir Vogrinec. Dobra vam večer i dobrodošli. Dobra večer, hvala lijepo što ste nas pozvali. Pa evo, objavili ste autobiografiju o zlostavljanju koje ste trpili kroz cijeli život. Mislim da bi nekako najbolji uvod bio da nam pročitate jednu pjesmu iz vaše zbirke. Može. Volim te. Boli me kad me tučeš. Ne volim to. Ali volim tebe. I kad pljuneš mi u lice bez ikakvog razloga. I poližeš moje suze plačem. I volim te. I boli dok mi se smiješ, dok me vrijeđaš. Boli me svaki dio tijela. Ne ogledam se više u ogledalu jer ne želim pronaći još jednu modricu. Blaga sam prema tebi, mislim, shvatit ćeš. I sva moja čekanja vrijede sekundu tvog pogleda. Sva sam tebi predana. Zamišljam nas sretne, zagrljene. Obrazi mi užareni od tvojih šamaranja, kosa rašupana jer opet si me vukao i boljelo me. Ali ne toliko da ti ne bih mogla oprostiti. Moja ljubav prema tebi nema granice. Ja sam utopljenica tvog pogleda. Ne vidim, ne čujem, ne dišem. Samo te volim. To mi je dovoljno da bih živjela. A tako sam htjela da dok hodam oborene glave gradom, samo osjetim da nekome nedostaje. Počeli smo sa pjesmom koja je tužna. Evo za kraj, možemo završiti sa jednom pjesmom koja ima i pouku? Možemo. Zavoljeti sebe. Hladnoća u svakoj pori mog postojanja. Ravnodušnost zavladala, ne možeš mi ništa. Mir i svjesnost same sebe ispunilo je cijelo moje biće. Zavoljela sam se, onako usput. Bilo je i vrijeme. Hvala vama. I sretno dalje. Hvala vam lijepa. Hvala.